Drago mi je da sam ovdje sa najboljim dijelom hrvatskog naroda i da zajedno branimo čast naše nacije dok joj plaćenički poteljaši pljuju u lice. Mene su četnici kao dječaka otjerali sa zemlje mojih djedova, zapalili su kuće Hrvata kako bi proširili velikosrpski projekt koji još nije dovršen. Taj ružni san još traje i zato moramo osigurati da naši potomci ne dožive istu sudbinu kao naši protjerani, osakaćeni i mrtvi. Ostali su nam ostaci ostataka naše nekada ponosne domovine. Ostao nam je zadnji kutak za naše buduće naraštaje. I ne predajemo ni milimetar zemlje krvnicima našeg naroda. Uz to tražimo nazad našu okupiranu zemlju. Neokomunisti izazivaju nacionalne tenzije kako bi mogli glumiti mirotvorce i pobornike za slobodu i prava. Za njih su kape sa petokrakama poruka ljubavi i mira. Ali istina je da su crveni režimi ljubavi i mira odgovorni za najviše masovnih ubojstava novije povijesti. Iza riječi kao što su sloboda i prava se krije okrutna obmana. Te fraze su u današnjem kontekstu drugi nazivi za slobodu odricanja nacionalnog dostojanstva i prava za sve što razara i sramoti naciju. To misle plaćenički petokolonaši kada koriste takve slatke riječi gorkih nakana. To su parole novog svjetskog poretka. Masoni otvoreno priznaju da grade svjetsku banku, valutu, državu i naciju. I naopakost u ovoj nehrvatskoj državi se provodi po diktatu tih vladara svijeta koji žele slabe, ponižene i nedostojne ljude u svojoj totalitarnoj mrtvačnici koju nam prodavaju kao slobodni demokratski svijet. Zapadni svijet je danas sinonim za drogu, abortus, homoseksualizam, pedofiliju, prostituciju, masovnu imigraciju, izumiranje nacija i slične druge plodove. Njihov interes leži u kreaciji poslušnih, potrošačkih pijuna bez ikakvih viših životnih ideala. Zapad traži prava za manjine, jer u njihovom kavezu mora se grli i ljubi sve i svašta. Red iz kaosa je geslo novog svjetskog poretka. Stoga se provodi sva ta luda neomarksistička politika koja vodi u kaos, anarhiju i rat. Od ratova žive internacionalistički profiteri. Zato zapadni svijet okuplja na najužem prostoru i Turke i Kurde i Arape i Židove i Srbe i Albance i Crnce i Bijelce i Islamiste i Laciste. Ratovi su profitabilni za elitu. Možda se i zato rehabilitira četništvo u državi koja bi trebala služiti hrvatskom narodu. Masonski lešinari kroje našu sudbinu. Vazali na vlasti su samo izvršitelji smjernica globalističke elite. Ako se ne probudimo, ćemo nestati kao narod. Novi svjetski poredak će nas progutati, sve za što se bore naši preci će biti izgubljeno i sva prolivena krv branitelja uzaludna. Ne vjerujem da se jedan branitelj borio za globalističku, pedersku i četničku Hrvatsku. Ostala je spasonosna iskra u nama, draga braćo i sestre. Mi, kao nacionalna tvrđava, smo zadnja nada za našu voljenu Hrvatsku. I nećemo je predati ni po cijenu smrti. Posebnu vrijednost imaju naši mladi sokolovi. Oni su sol buduće nacije. Našim pravoslavcima poručujem, ne dajte se iskoristiti od globalista i crvenih aždaja. Danas imamo Hrvatsku pravoslavnu crkvu i nema više potrebe za besmisleno krvoproliće. Neka naši potomci zajedno rade za život hrvatske nacije. Ne dajmo se ugurati nove sukobe koje žele izazvati masonci, globalisti i crveni neokomunisti. Internacionalistički vampiri, manite se našeg svjetog tla. Ovdje ćete zagristi na granit. Pravaška desnica se tijekom povijesti junački bola za Hrvatsku i spremni smo tom velikom tradicijom nastaviti. Sve dok ne ostvarimo zlatno kraljestvo Hrvata koje su sanjali naši velikani koji nas sada gledaju iz Hrvatske Valhale. Učinimo ih ponosnim. Bog i Hrvati.